Dobro jutro, moji dragi Hrvati, dobrodošli na moju video stranicu. Dobrodošli na stranicu Maja Inka Orakal, moje ime je Željka, ja sam hrvatski vidovnjak i gledam u taro karte. Ovdje imamo karte koje ćemo izmiješati i potražiti nekoliko karte koje će biti danas za nas aktuelne, da vidimo što je za očekivati za subotu, za svibanj 9. Prizvat ćemo anđele, svete i božanstva i da vidimo što, da nam pomognu izabrati karte. Znači, što je danas na radnom mjestu? Ako radite danas, na radnom mjestu imate papu. Na radnom mjestu imate papu, a za dom imate 8 drveća. Znači, to je za dom. Iznenada ili neočekivano, neplanirano, imamo kartu 6 mačeva. Izabrat ćemo još dvije karte. Naša dužnost, naša obaveza danas je ljubavnici. Naša obaveza i dužnost je ljubavnici. Ishod ovoga svega je kalež. Ishod svega ovog je kalež za danas. Dragi moji Hrvati svijeta, danas na radnom mjestu očekujte papu. Glavna arkana, broj 5. Znači, na radnom mjestu i u svom životu isto, mi Hrvati smo postojani. Mi u što vjerujemo, to nastojimo da idemo tim putem, znači. Znači, ovo je vjernost i privrženost stvarima i ljudima koji cijenimo, koji volimo, u koje vjerujemo. Ono što vjerujemo, ono što smo mi. Znači, na radnom mjestu imate privrženost i odanost. I veće ciljeve, znači, duhovne ciljeve isto. Ne samo materijalne stvari, nego kroz svoj posao, na svom radnom mjestu vi ostvarujete, ne samo, ne dobivate samo novac i ne ostvarujete dobra i materijalna stvar, robu, nego na neki način ispoljavate sebe, svoju duhovnost, nešto što je iznad materijalne stvari, nešto što nas, čemu nas Bog vodi, znači što nam je dužnost na ovoj zemlji da radimo. Zašto smo na svijetu, na primjer, kroz te stvari, kroz tvoj posao isto unosimo taj dio svijeta, duhovni dio svijeta u svoj biznis, u svoj posao, u svoj život, kontaktiraju sa drugim ljudima, pomažemo na neki način drugim ljudima i sebi samima i svojoj djeci i onima koji su nam odani vjerni kao što smo mi njima. Znači, papa je danas na radnom mjestu, ako radite. Za dom imamo 8 drveća, 8 drveća imamo za dom, a 8 drveća predstavlja iznenade, dobre vijesti. Znači, iznenada, imamo dobre vijesti za dom, informacije, vijesti, bilo što da se radi, neki razgovor. Uglavnom, imamo povoljnu situaciju, stvari se mijenjaju za dom. Neplanirano ili iznenada, imamo 6 mačeva. Ova karta predstavlja odlazak iz jednog mjesta u drugu, kao što vidite. Ali da li ova žena nosi išta sa sobom? Ima samo svoje dijete. Što nam je najvažnije u životu nego naša djeca? Znači, ova žena ide na drugo mjesto. Ostavlja sve iza sebe. Ide tamo na sigurno. Ide na sigurno, ide svojim životnim putem, ide tamo gdje će sresti ljude kojima će biti odana i privržena, odana i privržena i u koje vjeruje ona i one ljude koji vjeruju u nju. Znači, duhovne stvari, ne samo materijalne stvari,
su važne u životu. Znači, ovo je iznenada, napuštanje stvari koje nisu za nas, čišćenje, kao što kažemo, čišćenje, napuštanje stvari koje nisu za nas, koje nisu dobre za naš život, za našu duhovnost, za našu djecu, za naš životni put, koje ne vjerujemo. Idemo tamo gdje vjerujemo. Naša obaveza, naša dužnost danas je ljubavnici, broj 6. Kad kažemo ljubavnici, to ne predstavlja da mi imamo nekog ljubavnika ili neku ljubav, da moramo imati nekoga koga volimo, sa kojim imamo vezu ili tako nešto. Nego ljubavnici predstavljaju harmoniju u našem životu, sklad u našem životu, sklad. Znači da stvari koje unosimo u svoj život, da imaju nekog smisla. Ako idemo jednim putem, znači ne možemo ići na dva puta odjednom ili tako nešto. To još nije moguće. To još nismo izmislili na ovoj zemlji. Znači, idemo jednim putem. Znači, imamo sklad, imamo harmoniju. Ovaj anđeo stoji iza dvije osobe. Sklad između energija, između stvari u životu. Znači, da pronađemo taj svoj put. I da tim putem idemo. I da ne unosimo stvari u svoj život koje nisu za nas. Da napravimo, da imamo taj sklad u životu. Za kraj danas, za subotu svibnja 9. imamo kalež. Odakle ovaj kalež dolazi ako ne od Svevišnjeg? Kalež ljubavi za sve nas Hrvate svijeta. Znači za novi početak. Za ostvarivanje svojih ciljeva, ali tih ciljeva da imamo sklad u svom životu i da se držimo stvari koje vjerujemo. Znači da idemo s putem na sigurnosti, istu. I da razmijenimo informacije, dobre informacije sa našim ljudima. Sa našim društvom, sa našim prijateljima, sa našom porodicom. Da znaju što se dešava. Znači, da imamo taj sklad. I da idemo tom vjerom. Bilo što u što da vjerujemo, da idemo tim putem. I da budemo odani i privrženi tom. Imamo tu ljubav koja nam danas dolazi u naš život, u naš dom. Znači, to je bilo čitanje za nas Hrvate svijeta za subotu, svibanj, 9. Upravo se nalazimo u kući ljubavi i u kući ljubavi danas imamo princezu kaleža. Imali smo kalež za kraj, a ovdje imamo princezu kaleža. Znači, u vezi novih kontakata, novih ljudi, novih ljubavi, novih druženja, prijateljstva, imamo princezu kaleža, imamo novu energiju, energija nove ljubavi, ljubav koja spaja sve ljude na svijetu. Ljubav prema kojoj se niko ne može boriti. Protiv ljubavi se niko ne može boriti. Ova ljubav nas sva spaja, sve Hrvate svijeta danas. Moji dragi Hrvati, ovo je bilo čitanje karata za nas, Hrvate svijeta, za svibanj 9. subota. Znači, ako vam se ovaj video sviđa, kliknite na subscribe ili podijelite ili lajkujte, što god da želite. Ako ste bilo što uradili, ja vam se mnogo zahvaljujem. Vidimo se ponovo sutra sa novim čitanjem karata za nas Hrvate. Ako želite imati privatno, osobno čitanje u karte, imate moj email pa me kontaktirajte. Upravo imamo popust na ljubavnom čitanju. A to mi je kao prilično najdraže da radim. Ja vas mnogo pozdravljam i vidimo se ponovo sutra. Bog!